Ekselencijo, poštovani gospodine predsjedniče. Drodze naši. Dame, gospodo, ministri, poštovani, uvaženi gosti iz Crne Gore, naši saveznici, pozdravljamo vas na konferenciji za štampu u okviru posjete gospodina predsjednika Mila Đukanovića u Varšavi zajedno sa suprugom. I nakon naše prisutnosti u Podgorici, u Crnoj Gori i u Budvi, možemo da budemo domaćini našeg saveznika, prijatelja, i s kojim Poljska sarađuje, i to je država koja je bliska i mnogim Poljacima, jer je to cilj putovanja na Jadran, i mnogi Poljaci poznaju dobro Crnu Goru i lično, jer su je posjetili. O tome smo isto rekli i gospodin predsjednik je rekao sa zadovoljstvom da ta sezona je bila dobra i da su mnogi Poljaci posjetili Crnu Goru, i obojica smo izrazili zadovoljstvo da nakon tog najtežeg perioda korona pandemije su ti ekonomski odnosi usporeni i razmjena, trgovinska razmjena jača, i tu je promet skočio za 100%, i imamo velik progres, velik napredak, i nadam se da će da se razvija na prostoru najbližih godina. Ali glavna tema naših razgovora, to je bila situacija na međunarodnom polju. Ja sam predstavio gospodinu predsjedniku situaciju kakva je što se tiče ruske agresije na Ukrajinu, kako mi kao susjedna država to gledamo, sve što se dešava na prvoj liniji. Ja sam pitao gospodina predsjednika kako on vidi situaciju u svojem regionu, u susjedstvu, znači situaciju na Balkanu, kako gleda problem u BiH, Kosovo, Srbija i susjedne zemlje, sva ta pitanja koja su bitna. I isto tako su ta pitanja važna za Crnu Goru, a isto za nas. Mi podržavamo ulazak Crne Gore u EU, i mi podržavam politiku otvorenih vrata. Isto tako sam obećao da našim saradnicima i našim saveznicima u inicijativi Triju mora sam predložio da Crna Gora ima isti status u okviru Triju mora, isto i status kao što ima Ukrajina što se tiče procesa integracija koji je u toku, i nadam se da će za Crnu Goru značiti potpuno članstvo u inicijativi Triju mora, ali danas će to biti država saradnik u okviru te inicijative. I obećao sam predsjedniku da ću predstaviti to našim partnerima u inicijativi Triju mora. Ja želim da širimo tu inicijativu Triju mora, i tu Crna Gora je u tom području. Crna Gora je na Jadranu, ima pristup tom
trećem ili drugom moru, Baltik, Jadran, Crno more, Baltik, Crno more, Jadran. I to je pravac za nas koji je bitan i pravac u kojem želimo ići u budućnosti i želimo da se i sada razvija naša saradnja. Razgovarali smo o pitanjima vezanim za bezbjednost i vojnu bezbjednost, energetsku bezbjednost. To su pitanja koja su najvažnija i mi podržavamo danas stvaranje bezbjednostnog i obrambenog sistema Crne Gore od spoljnih uticaja kojima bi bio cilj destabilizacija situacije u Crnoj Gori. Ja sam govorio gospodinu predsjedniku koje su naše aktivnosti, koje su usmjerene i koje aktivnosti ćemo preduzimati u zimskoj sezoni, što smo preduzeli što se tiče energetike, što se tiče dostava gasa, da smo nezavisni na dostavama iz Rusije i da se zaštitimo i kako sarađujemo sa našim susjedima. Govorio sam o interkonektorima koje smo otvorili. I pre svega smo govorili o tome kako podržavamo Ukrajinu, kako Ukrajini, kako vidimo kakva je uloga naša i NATO pakta. I mi smo se složili sa gospodinom predsjednikom da Ukrajina dobija pomoć sa Zapada i da povrati kontrolu na svojim granicama, međunarodnim granicama, dakle da bi izbacili ovog agresora sa okupiranih područja Ukrajine. I smatramo da demokratski svijet i mi kao države Euroatlantskog pakta Saveza trebamo podržavati Ukrajinu. Isto tako sam se složio sa gospodinom predsjednikom da apsolutno Crna Gora treba podršku, pomoć i da se očuva mir na Balkanu. I to je mnogo bitno, da ta vojna misija u kojoj su prisutni poljski kontingenti, to jest u BiH i na Kosovu, i trebamo zato isto tako glasovati i podržati taj mandat na forumu UN-a. I moramo isto čuvati taj region gdje su sve veći ruski uticaj i ne možemo skrivati da prije početka ruske agresije na Ukrajinu i naši eksperti su govorili da očekuju to da će Rusija dovesti do rata, i tada su govorili o dva pravca, da će to biti ruski napad na Ukrajinu ili da će to biti rat do kojeg će dovesti Rusija na Balkanu svojim uticajima i različitim svojim aktivnostima, i ta opasnost je stalno aktualna. I ovdje mišljenje gospodina predsjednika o situaciji na Balkanu je jako bitna, da se stvorimo određenu sliku. I ja želim isto naglasiti kao Crnu Goru, kao saveznika u NATO i saveznika bilateralnog, i Crna Gora može računati s Poljskom, i za nas je jako bitno da se očuva mir u regionu, i svi znamo koliko je Balkan bitan za očuvanje mira u Evropi. Pogledajte koliko je to bitno za mir i bezbjednost u Evropi, da na Balkanu bude očuvamo mir. I razgovaramo sa gospodinom predsjednikom Đukanovićem i crnogorskom delegacijom o bitnim temama, i sa tog pogleda sam vrlo zadovoljan. I to je sigurno
u susjedstvu Crne Gore, to je naša stalni odnos i to je i hvala vam na toj posjeti, gospodine predsjedniče.